Ništa ljepše nego nedelja spustiti se do mora i Herceg Novog. Danas vrlo prijatno i vrijeme i potopili smo, nemamo izlaz na more, šprdaju se s nama, ali ipak smo neprikosnoveni, plivamo kao delfini, svaka čast nas zlatnim momcima, predivna atmosfera u Herceg Novom i topla preporuka. Ovdje se svi osjećaju kao kod kuće i prošle godine sam bio na ovom mjestu, snimao sam preko, ovo je čuveni restoran Lijada, malo ispod se nalazi također restoran čuveni Šeki Nautilus koji dijelom drže Banja Luče, ne upoznao sam ih nedavno kad sam bio. Vidjeli ste meni koji sam snimio, mesni meni, 8 eura pojedete šniclu, čorbicu, salatu i hljeb, a riblji meni brancino rada pojedete za 9,5 eura sa ribljom čorbom prekrasno, tako da to mislim da više nigdje nema naći tako povoljno. Ovo je vrhunac špic sezone u Herceg Novom, lijepo je, toplo je, ali preporuka svima, ako budete do Igala i do Herceg Novog, ne propustite svratiti ove dobre, lijepe restorane u Igalu i zaslužili su slavnu promociju, sjajnim odnosom prema gostima. Nevjerojatno su takva toplina i ljubaznost, ali cijene koje su za ovo doba nevjerojatne. Možete ovdje ručati što biste platili u Dubrovniku u garaži, parking 7 eura. Dakle, sa 3 sata parkinga ovdje dvoje ljudi može da ruča, svaki komentar je suvišan. Do gledanja.